Pastir voli svako vrijeme. Putnik: kakvo nas vrijeme danas očekuje? Pastir: vrijeme koje mi se sviđa. Kako znaš da će biti vrijeme koje će ti biti ugodno? Otkrio sam, gospodine, da ne mogu uvijek imati ono što želim i stoga sam naučio da budem zadovoljan s onim što imam. I zato sam posve siguran da ću imati vrijeme koje će mi biti drago. Pitanja za razmišljanje. Kada ste zadnji put bili zadovoljni svojim načinom života? Tko zapravo upravlja vašim životom? Kada ste imali svoj život pod kontrolom?